Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Evo me vani, pozdravljam vas iz Lovranskog parka, šaljem vam sunce i more, hvala vam što ste tu i hvala što ste odvojili vrijeme da poslušate ovaj video. Danas želim samo kratko podijeliti možda jednu misao, a to je na neki način rastumačiti kako se uspijemo prevariti, osobito kada razgovaramo sa manipulatorima, narcisi su uvijek manipulatori. Naime, ako ste primijetili, narcisi, i u biti ne samo narcisi, svi manipulatori, uvijek nalaze racionalno tumačenje i racionalno objašnjenje svojih postupaka koji nerijetko budu za nas loši, odnosno imaju loše posljedice za nas. Vi kad slušate ova objašnjenja, znači kada recimo, znate ono što se kaže, otvorite srce i budete na neki način milosni i želite saslušati drugu stranu, ova objašnjenja uvijek imaju i smisla i zapravo znaju biti poprilično logična. Onako, dosta se dobro mogu prenesti i dosta znaju biti uvjerljiva. Kako ovo objasniti? Znači, ono, objašnjenje je uvjerljivo, možemo ga razumjeti, međutim, u konačnici mi smo izvukli deblji kraj i imamo sklonost na neki način i opravdati ta ponašanja i oprostiti. Međutim, u čemu je kvaka? Zašto se to događa? Ono što svi gubimo iz vida, osobito kad želimo vjerovati. Znači, postoji uvijek ona komponenta mi želimo vjerovati da nas osoba nije htjela prevariti. I u tome suštinski nema ništa lošeg per se, međutim, valja u životu biti skeptičan, da se razumijemo i to. Međutim, postoji, sada u ovom videu ne pričamo o tome. Danas želim pričati o moći ljudske racionalizacije. Znači, ako znate debatu, debata ima za cilj, znači, argumentima obraniti tezu. I debata je kao takva retorička vještina. I ljudi koji su dobri u retorici, oni su jako dobri u debati. Međutim, šta to znači? Vi kada ste dobri u retorici, vi kad ste dobri u debati, vi ste sposobni obraniti jednako dobro dvije dijametralno suprotne teze. I u debati je irelevantno slažete li se s tom tezom ili se ne slažete. Jer suština debate je obraniti tezu koja vam je zadana. Zašto je ovo sad bitno? To dalje znači da čovjek, znači što je vješti i tim je bolji u tome, znači čovjek je sposoban braniti tezu, ma koliko ta teza možda i nije na mjestu, možda nije u redu, možda se s njom ne slažemo. I to sad stavite u situaciju nekog postupka koji je za vas loš, koji je neki manipulator učinio vama i poslije ista ta osoba vam ide objašnjavati svoju poziciju. Naravno da će se obraniti. I naravno da će koristiti sve argumente koji će biti uvjerljivi i, ono, narodski rečeno, držati vodu. Međutim, to nije bitno. I tu je ta zamka. Znači, mi se damo toj uvjerljivosti. Međutim, kada nam netko učini nešto nažao, uopće nije pitanje može li se taj postupak opravdati. Jer kako rekoh, što je vješti govornik, to će se bolje opravdati gotovo svaki postupak. Ako ne vjerujete, promislite malo, pa čak i o, recimo, sudsko-zakonskoj praksi. I upravo zato nije to bitno. Pravo pitanje, znači, nije kada nam neko učini nažao, kada nas neko prevari, nije pitanje može li se objasniti taj postupak. Pravo pitanje je u istoj situaciji, u istoj poziciji, kako bih postupila ja. Znači,
šta to znači? Znači, kada pogledate znači, neke postupke koje ne opravdavate, koje ste skloni oprostiti, međutim, ostaje određeni talog gorčine u vama, baš vizavi tih postupaka, međutim, racionalno ne možete objasniti zašto se tako osjećate. To je u biti rezultat toga da ste uvjereni da vas se uvjerilo da je taj postupak na neki način opravdan. Ali ono što nedostaje je, znači, vaš odgovor u istoj situaciji kako bih postupio, odnosno postupila ja. Kada ovako analizirate postupke drugih ljudi spram vas, to može otvoriti neke možda i neugodne uvide i neugodne spoznaje. Međutim, jedino na taj način možete stvarno vidjeti kakvi su ljudi oko vas i kakvi su njihovi postupci spram vas i, kažem, najbitnije, u istim pozicijama biste li vi postupili jednako. Zašto je ovo pitanje jako bitno? Ovo pitanje je jako moćan filtar koji će od vas odagnati osobe sa kojima se mogu lako ili manje lako razviti nereciprocni odnosi. Što više mi filtriramo odnose u našem životu, mi zapravo radimo mjesto, radimo prostor i realno, znači vremenski, ali i duhovno emotivni za odnose u našem životu koji nam uistinu pripadaju. Znači za odnose u kojima nećemo biti na neki način oštećeni ili ugroženi ili, ne daj Bože, povrijeđeni. Znači, ovo nije uvijek najlakše i nije lako uvijek prihvatiti da su neki ljudi nepravedni prema nama ili da postupaju bitno ispod kriterija koje sami sebi postavljamo. Međutim, ovo je put dugoročno gledano, ovo je put u zdrave, dobre i kvalitetne odnose koji nas ispunjavaju, koji oplemenjuju naš život i čine naš život ljepšim. A zar nije u tome poanta? Imati što ljepši i što potpuniji život. I to je ono što vam ja želim. Imajte lijep, opušten i ispunjen život. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam što me pratite. Dapače, iskomentirajte, odslušajte reklame. Ako želite, još uvijek se možete prijaviti na program Život bez narcisa. Samo moj. Startamo jako brzo, tako da vrijedi i last minute popust, tako da samo mi se javite putem maila. Svakako vam hvala što ste tu, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Pozdravljam vas puno iz Lovranskog parka. Ćao!